Strah od bolesti, smanjena socijalizacija s obitelji i prijateljima, strah od nezaposlenosti, inflacija i otežani uvjeti života. Pandemija, sama bolest, ali i mjere povezane s njom negativno utječu na naše mentalno zdravlje. Apsolutno, to je sasvim sigurno. Evo, ja sam radila na tom telefonu za vrijeme pandemije i vidi se da su ljudi pogođeni, da je daleko više odstupanja od nekakvih uobičajenih ponašanja nego prije. Svaki je čovjek tijekom svoga života osjetio osjeća ili će osjećati stres i njegove posljedice. Jedan je to od glavnih čimbenika koji utječe na naše psihičko, a time i tjelesno zdravlje. No kako prepoznati znakove narušenog mentalnog zdravlja? Kad je to dugotrajno i kad ste vi puno vremena u fazi toj da vam ništa ne odgovara, da vam je sve nešto sivo, tmurno, da vas ništa ne veseli, da vas ne raduje, onda je sigurno trenutak da si pomognete. Stoga se postavlja pitanje kako si pomoći. Jedan dio ljudi će trebati baš terapiju, što psihoterapijski razgovor sa psihologom ili čak i liječenje kod psihijatra. Za druge će možda biti potrebne određene radionice, poželjne, ne možda potrebne, ali svakako i poželjne radionice, ljudi koji će biti educirani kako raditi sa grupama, eto recimo u školama, da djeca što lakše premoste tu situaciju. Djeca čine najranjiviju skupinu jer nisu imala ni vremena niti prilike naučiti se nositi s teškim životnim situacijama. No takozvano novo normalno, koje je daleko od stvarnog normalnog, negativno je utjecalo na sve generacije. Stoga se ne treba obazirati na staru stigmu oko mentalnih problema, već treba potražiti pomoć. Telefoni za psihološku pomoć ima niz sad već kolega i kolegica koji se bave privatno s tim poslom, tako da se to može naći na internetu bez problema. Za kraj valja znati da mentalno zdravlje može biti narušeno i zbog kemijske neravnoteže uzrokovane nedostatkom određenih tvari potrebnih za normalan rad organizma. Stoga prilikom epizode anksioznosti ili depresije nije na odmet provjeriti razine vitamina poput B12, D3 ili pak željeza i drugih esencijalnih metala i minerala.